A prije nego pređemo na dnevni red, želim obavijestiti javnost da smo jutros dobili obavijest od glavne tužiteljice Haškog tribunala da je general Gotovina uhićen u Španjolskoj i da oni pregovaraju sa Španjolcima o modalitetu daljnje suradnje, odnosno izručenja. I u tom smislu još jedanput želim reći da je i ovo konačna potvrda vjerodostojnosti Hrvatske države, svih institucija hrvatske državne vlasti. Mi smo jutros dobili informaciju od glavne tužiteljice koja je informirala da je dobila vijest iz Španjolske, od službenih španjolskih krugova, da je Gotovina uhićen u Španjolskoj. Ima par važnih točaka koje su pred nama, a mi u našem klubu nismo osposobljeni danas psihički raspravljati racionalno i smireno i zbog toga, neovisno od toga, mi ćemo za danas napustiti sjednicu, sutra se vidimo na nastavku rada. Hvala lijepa. Dobro. Molim zastupniče Kajin. Pa mislim da u ovom trenutku hrvatska opozicija, ali opozicija i vlast moraju pokazati jedinstvenost. Ja ne očekujem apsolutno nikakve potrese u Republici Hrvatskoj, dapače, jer hrvatska javnost zna da drugoga izlaza nije bilo. Dobro, međutim, hvala lijepa. bilo bi dobro, Mi smo otvorili raspravu, primili smo kao informaciju. Ne debatiramo o tome. Hvala lijepa, ne debatiramo o tome. Hvala lijepa. To je krupni korak ka rješavanju otvorenog problema za Hrvatsku i za samoga generala Gotovinu. Težak dan za Hrvatsku, težak dan za sve hrvatske branitelje, za sve one koji vole i cijene generala Gotovinu, ali sam ja uvjeren, neovisno od toga, da će general Gotovina dokazati svoju neovisnost na Haškom tribunalu. Pred 3-4 mjeseca kada je uhićen Petrač, govorio sam da će Gotovinu hrvatske vlasti uhititi točno u onome trenutku kada to bude odgovaralo Sjedinjenim Američkim Državama i Velikoj Britaniji. Očigledno je da se to dogodilo. Činjenica da je tekar sada se raspliče taj slučaj je rezultat djelomično i činjenice da je Anti Gotovini onemogućeno 1998. da obavi predrazgovore sa predstavnicima tribunala. To je vrlo značajna vijest za Hrvatsku i vrlo značajna vijest za prostor bivše Jugoslavije, kojim činom je sasvim sigurno otvoren proces za završetak hvatanja i preostalih haških zatvorenika na prostoru bivše Jugoslavije. Nama je vrlo čudna koincidencija da nam se ta vijest priopćava putem Beograda. Inače, sa generalom Gotovinom optužena je hrvatska država. I sada je velika odgovornost na vladi Republike Hrvatske da dade na raspolaganje svu logistiku i mehanizme kako bi obranila ne samo dignitet generala Gotovine, nego i hrvatske države. Umjesto procjene o broju sudionika koje se i ovaj put dosta razlikuju, mi smo se potrudili za snimke, pa neka gledatelji procijene. Ono što je međutim nesporno jest da je skup u Splitu, koji su mnogi s razlogom smatrali visoko rizičnim, završio mirno i bez konflikata, čak i za europske kriterije. I unatoč porukama da nije prosvjedni nego skup potpore, državnom je vrhu uputio mnogobrojne oštre zamjerke. Moram vas pitati,
Čija je to vlada koja se politika prema braniteljima svodi na locirati, uhititi, isporučiti? Zar je moguće da su i neki biskupi poklekli? Sadašnja i buduće vlasti umjesto arogantnih prijetnji i straha od naroda moraju se naučiti slušati i biti pokorni pred Bogom i pred narodom. S najviše razumljivih emocija govorilo se o generalu Gotovini kao žrtvi svjetske politike izjednačavanja krivnje za rat na ovim prostorima. Spremni smo prihvatiti suodgovornost za sve ratne zapovjedi, poručili su ratni zapovjednici Hrvatske vojske. Sve zapovjedi koje smo dobivali od generala Gotovine bili su isključivo vojničke i u svima je traženo poštivanje odredbi međunarodnog ratnog prava. Suđenje Gotovini je suđenje cijelom Domovinskom ratu i samoj državi zato što se drznula mimo nekih međunarodnih planova proglasiti i izboriti svoju samostalnost. Pokrenut je cijeli rat poslije rata. A onda nam poručiše da ne pokažemo svoje emocije. A mi smo došli ovdje njih pokazati, ali ne ni ljutnju ni sržbu. Mi smo došli pokazati ljubav za ovoga generala. Poslan je i zahtjev hrvatskoj vladi da se izbori za mogućnost da se general brani sa slobode te da se njegovim odvjetnicima stavi na raspolaganje sva arhivska građa i ratni dokumenti. Skup je završio pjesmom, a brojni policajci danas nisu zaradili ni za sol. Pustila u svjetske medije iz Beograda. Španjolski ministar policije kaže da je Gotovina imao 2 krivotvorene putovnice. U onoj na ime Kristijan Horvat, pečati koji potvrđuju ulazak i izlazak iz Argentine, Čilea, Rusije, Kine, Češke, Tahitija. Posljednji je udaren na otoku Mauricijusu. U sobi je policija pronašla 24 novčanice od po 500 eura. Mojoj kolegici sobarici, koja je čistila njegovu sobu, general Gotovina dao je napojnicu od 10 eura. Ona ga je pitala znači li to da odlazi, a on je rekao ne, nikako. Ono što je još jučer potvrdio američki State Department, danas je potvrdio jedino predsjednik Mesić. Pa sasvim je razumljivo da smo mi, tvrdeći da se naše službe sve bave provjerom svih informacija koje smo imali i da su naše službe surađivale i s drugim obavještajnim službama. Prve tragove o Gotovini POA je dobila prije 1,5 godina, tvrde naši izvori. Tada je navodno lociran upravo na otoku Tenerife. Sada je u pritvoru dobro čuvane vojne baze pokraj Madrida. Čeka se trenutak odlaska u Haag. Tamo bi se mogao naći, prenose agencije, ovoga vikenda. Zastupat će ga braniteljski tim koji je to činio i protekle 4 godine dok je bio u bijegu, izjavio je odvjetnik Marin Ivanović. Ministrica pravosuđa Škare Ožbolt najavljuje aktivno uključivanje Hrvatske u sudski postupak. U prvom pojavljivanju pred Haškim sudom malteški sudac Karmel Agius nije dopustio da se general Gotovina odmah izjasni o 7 točaka optužnice bez čitanja cijele optužnice. Obrazložio je to činjenicom da je general Gotovina više od 4 godine bio u bjegstvu, što je točno, i da je optužnica dugo vremena bila tajna, što nije točno. Čini se da neizmijenjena optužnica nije uspjela utvrditi gdje je rođen Ante Gotovina. U optužnici samo piše na otoku Pašmanu, no general Gotovina imao je drugi odgovor. Your place of birth, please. Zadar. Osim zemljopisne površnosti, u optužnici se ponavlja u najmanju ruku dvojbeno tumačenje operacije Oluja. Prema optužnici, operacija nazvana Oluja bila je vojna ofenziva koju je pokrenula Republika Hrvatska 4. kolovoza 1995. s posebnom zadaćom ponovnog zauzimanja područja Krajine.
Optužnica u 7 točaka generala Gotovinu po osobnoj i zapovjednoj odgovornosti tereti za zločine protiv čovječnosti te kršenje pravila i običaja ratovanja koji su se dogodili za vrijeme i nakon operacije Oluja. Za svih 7 točaka optužnice general Gotovina je imao isti odgovor. Časni su da nisam kriv. Na leđa Ante Gotovine stavljen je prevelik teret, ne samo da obrani svoju čast hrvatskog vojnika, nego da obrani vojno i političko vodstvo Hrvatske i zapravo sve one sudionike koji su sudjelovali u obrani Republike Hrvatske. General Gotovina je u Hagu, a predsjednik Mesić smatra kako posao, time i akcijski plan nije zaključen. Zanima ga otkuda Gotovini novac za skrivanje. General Gotovina nije se sakrivao negdje u podrumu kao što su neki drugi bjegunci. Nije se sakrivao u nekim bespućima gdje do njega ne može nitko doći. On je bio u najluksuznijim hotelima, putovao je najluksuznijim prevoznim sredstvima. Neke analize govore da je za skrivanje trebalo najmanje 70.000 eura na godinu, no Mesić smatra da je iznos bio i veći. Nastavak provođenja akcijskog plana traži radi otkrivanja Gotovininih pomagača u Hrvatskoj. Koliko su naši građani, oni su pomagali da se krše hrvatski zakoni, oni su i sami time kršili naše zakone, a to je također kazneno djelo i zato bi morali odgovarati. Jesu li Interpol i španjolska policija doista najzaslužniji za uhićenje generala Ante Gotovine? Središnji nacionalni ured Interpola u Madridu, njegov odjel za bjegunce i španjolska policija upozoreni su da bi Gotovina mogao biti na Kanarskim otocima. Tko je upozorenje odaslao, za sad nije poznato. Nakon dojave pokrenuta je istraga koja se prema priopćenju Interpola temeljila na saznanjima policije s terena i pristupa madridskog Interpola međunarodnim tjeralicama i bazama podataka. Iako je Gotovina u hotelu bio prijavljen pod lažnim imenom, napominje Interpol, policija ga je identificirala na temelju fizičkog opisa s tjeralice. Gotovina se naime koristio jednom od prije 6 godina ukradenih putovnica iz hrvatskog konzulata u Mostaru. Brojevi tih putovnica uneseni su 3 godine poslije u Interpolovu bazu podataka. Inače, Interpol s Haškim sudom surađuje od 1995. godine izdavanjem tjeralica na zahtjev suda. Hrvatska policija trenutačno traži osobe koje su generalu Gotovini pomagale u bijegu. Hrvatska je policija od španjolskih kolega zatražila laptop i putovnice zapljenjene pri uhićenju generala Gotovine. U MUP-u kažu kako im je svaki trag dragocjen, a osobito onaj s osobnog računala Ante Gotovine, u kojem su, pretpostavlja se, podaci korisni za kriminalističku obradu. Temelj svih triju optužnica generalu Gotovini, Čermaku i Markaču je sudjelovanje u zločinačkom pothvatu. Tužiteljstvo ih tereti za zločine protiv srpskih civila i njihove imovine tijekom i nakon operacije Oluja na širem području Knina. S obzirom na to da je riječ o istom slučaju s istom činjeničnom osnovom, tvrdi tužiteljstvo, tražit će se spajanje postupaka. Odvjetnici sve trojice generala kažu da su to i očekivali. Mi tu ne vidimo nikakvih problema, dapače, zadovoljni smo što ćemo surađivati sa kolegama iz obrane generala Čermaka i generala Markača na pobijanju zajedničkih dijelova optužnice. Odvjetnici generala Markača i Čermaka u spajanju postupaka također ne vide problem za svoje branjenike. Dapače, kažu, zajedno će lakše pobiti temelj optužnice sudjelovanje u zločinačkom pothvatu. Iako, kaže Prodanović, još nitko nije pravomoćno osuđen za takvo djelo. Neki smatraju da postoji kolizija između obrane generala Gotovine i generala Čermaka. General Čermak je već u 5 navrata dao obranu i uvijek će govoriti istinu, isto jer je to istina i može ju ponavljati 10 još puta, ništa se u biti promijeniti neće. Možda je sad i vrijeme da kažem da on nije nikoga teretio, posebno ne generala Gotovinu. Dakle, nema nikakve bojazni ako će se sad zajedno naći u sudnici da se sad nešto bitno u tome mijenja. Odvjetnik Goran Mikuličić kaže da spajanje neće otežati njegovu obranu jer je njegov branjenik general Mladen Markač u drugoj zapovjednoj liniji. Prema tome nema kolizije i to ni na koji način ne može štetiti našoj obrani. Mikuličić smatra da će 6 odvjetnika lakše pobiti temeljnu tezu optužnice nego dvojica.
Dolazak haške tužiteljice na East River Hrvatska prvi put nije očekivala s neizvjesnošću. Del Ponte je pred Vijećem sigurnosti zahvalila Hrvatskoj i Španjolskoj vladi na privođenju generala Gotovine pred Haški sud. Pojasnila je ulogu Hrvatske. 29. rujna hrvatske vlasti dale su mi neprijeporan dokaz da je Ante Gotovina u Španjolskoj. Odmah su uspostavljeni kontakti između hrvatskih i španjolskih vlasti, te smo ga ubrzo locirali na Kanarskom otočju. Politički pritisak Europske unije i SAD-a pomogao je, kazala je Del Ponte, no ključnu ulogu odigrale su Španjolska i Hrvatska. Osim Španjolske, od kraja rujna nitko drugi nije bio uključen u slučaj. Nakon što je Europska unija u ožujku ove godine počela pristupne pregovore s Hrvatskom, vlasti su donijele akcijski plan, čija je provedba počela u travnju. Operacija je bila koordinirana s hrvatske strane ograničenim brojem visoko motiviranih profesionalaca pod vodstvom državnog odvjetnika, koji je pak imao snažnu političku potporu. Zaklada će prema riječima osnivača ujediniti brojne inicijative za pomoć generalu Gotovini u jednu organiziranu i transparentnu instituciju kojoj obrana pred Hagom neće biti jedini cilj. Naš interes ovdje je dobrobit Hrvatske domovine. Naš interes ovdje je dobrobit onih koji su za nju najviše dali i naš interes je konačno ovdje istina. Osnivači kažu da ni s kim nisu u sukobu, da nisu nikakav paralelni tim niti stožer, a radit će volonterski. Iako tvrde da će pomagati i obrane Čermaka i Markača, njihovi odvjetnici nisu danas bili pozvani. Ali naravno, netko je malo poznatiji, neko je narodskom srcu malo bliži. Ante Gotovina je danas vašim novinarskim, marketinškim rječnikom rečeno brand broj 1 u ovoj zemlji. U praksi će to značiti da će Gotovinini odvjetnici dobivati od vlade isti novac kao i Čermakovi i Markačevi, a novac iz zaklade trošit će se za istraživanje, nabavu dokaznih materijala iz privatnih arhiva i ostalo. Opovrgnuto je da je došlo do podjela u zakladi zato što je predstavljanje organizirala tvrtka u vlasništvu sina bivšeg premijera Račana, i to besplatno. Organizaciju oko zaklade radi jedan tim ljudi, naših prijatelja koje ja ne želim imenovati, ali koji su puno učinili da mi budemo danas u prilici da i prezentiramo osnivanje zaklade. Oni su angažirali gospodina Račana, u čemu ne vidi ništa loše. Najveće donacije u zakladi očekuju od građana, dijaspore i, kako su rekli, velikih donatora. Tužiteljstvo Haškog suda podnijelo je najavljeni prijedlog za spajanje postupaka protiv hrvatskih generala Ante Gotovine, Mladena Markača i Ivana Čermaka, koji prati prijedlog za dopunu optužnice protiv Gotovine, kako bi se ona uskladila s optužnicom protiv Čermaka i Markača, te prijedlog ujedinjene optužnice. Tužiteljstvo ističe kako prijedlog ispunjava glavni uvjet da spajanje optužnica služi interesima pravde i da ne utječe na pravo optuženih na pravično i brzo suđenje. Ime generala Gotovine i još nekih optuženih Hrvata na osmrtnici kao posljednji pozdrav haškom suborcu Slobodanu Miloševiću. Na istoj su osmrtnici potpisani Šešelj, Šivančanin, Mrkšić i ostali. Inicijativu za posljednji pozdrav navodno je dao upravo četnički vojvoda Vojislav Šešelj. Kako se Gotovinino ime našlo na popisu, objasnio njegov odvjetnik Luka Mišetić. Dakle, general Gotovina kaže: nikakav tekst haškom suborcu nisam potpisao, ali jesam uputio sućut obitelji u skladu s kršćanskom vjerom i katoličkim naukom, čijih duh se jasno vidi u očenašu, gdje vjernici mole da Bog oprosti duge naše kako opraštamo dužnicima našima. U tom duhu i u duhu humanosti poslao sam sućut obitelji, jer je čovjek umro u ćeliji do mene. Devedeset stranica ili 15.000 riječi predraspravnog podneska pokazuju jasno stajalište tužiteljstva o postojanju zajedničkog zločinačkog pothvata, koji je radi razumljivosti najlakše sažeti ovako. U pripremi Oluje kao zadatak je postavljen odlazak Srba s okupiranih područja nakon oslobođenja. Odlazak se treba ostvariti psihološkim ratom i neselektivnim gađanjem civilnih ciljeva. One koji ostanu treba ili prisilno iseliti ili ubiti.
a nakon odlaska Srba treba opljačkati i uništiti njihovu imovinu kako se ne bi mogli vratiti. Sve to prema tužiteljstvu proveli su Gotovina, Čermak i Markač uz Tuđmana, Šuška, Bobetka i Červenka, te ostale znane i neznane koji su operirali na terenu. Apsolutno ključni dokument je transkript iz Brijuna, inače već korišten na haškom suđenju Miloševiću, u kojem 6 dana uoči Oluje predsjednik Tuđman kaže da je važno da civili krenu i onda će ih vojska slijediti, te da treba nanijeti takve udarce da Srbi praktički nestanu, civilima ostaviti prolaz, a putem proglasa im kao jamčiti građanska prava. Tužiteljstvo koristi i 10-ak transkripata razgovora predsjednika Tuđmana nakon Oluje, u kojima se naglašava postizanje etničke homogenosti Hrvatske jer je srpski problem riješen. Tu se citira i Hrvoje Šarinić kad komentirajući stanje u zapadnoj Slavoniji nakon Bljeska kaže: "To je za nas bilo vrlo pozitivno jer se nitko nije vratio." On danas ističe da su te izjave izvađene iz konteksta. Jednostavno se toga ne sjećam i ponavljam da mi je to veoma čudno, a ako i je, onda je izvučeno iz konteksta. Vi znate jako dobro da možete i Bibliju, ako neke rečenice izvučete iz konteksta, dobiti jedno čisto drugo značenje. U dijelu optužnice koja se odnosi na individualne odgovornosti Gotovine, Čermaka i Markača navodi se da su u zonama svog djelovanja imali punu kontrolu, da su mogli spriječiti zločine i kazniti počinitelje, ali su to odbijali učiniti. I unatoč obavijestima od predstavnika UN-a, Europske zajednice i drugih organizacija nisu htjeli kazniti nikoga, već su ih štitili, a vlast ih je zato nagrađivala i pohvaljivala. Tužiteljstvo ove optužbe potkrepljuje transkriptima, zapovjedima i izvješćima i ne navodi tko će biti svjedoci optužbe. Ovaj podnesak više služi da pokaže smjer kojim će tužiteljstvo na suđenju dokazivati odgovornost optuženih. Njihove obrane moraju svoj predraspravni podnesak podnijeti do 5. travnja. Sukob braniteljskih timova haških optuženika Gotovine, Čermaka i Markača može pogodovati samo haškom tužiteljstvu. To je opća ocjena gotovo svih sugovornika koji su komentirali novonastalu situaciju. U HSP-u upozoravaju da, kako kažu, monstruozne optužnice protiv hrvatskih generala nisu uperene samo protiv njih, već i protiv Hrvatske, a mogle bi imati posljedice i za buduće generacije. Prema mišljenju HSP-a, odvjetnička prepucavanja su zapravo očekivana, jer hrvatska vlada, ističu, nije ništa učinila da se to preduhitri i spriječi. Ona, nažalost, ništa nije poduzimala i sve prepustila stihiji i dogodilo se ono da su na kraju došli do sukoba između braniteljskih timova zbog činjenice jer oni prije svega počinju voditi brigu o svojima klijentima. Ni u HNS-u nisu iznenađeni razvojem situacije i za njih stvar teče očekivano. Očito je da je došlo do one točke na kojoj je zadaća svakog branitelja u prvom redu da koliko njegove moći obrani najbolje moguće svog branjenika, a ne više da se raspravlja o državnoj politici u to vrijeme ili da se brani državna politika. Analitičar Davor Đenero kaže da je riječ o tipičnom slučaju igre zatvoreničke dileme, odnosno u situaciji kada trojica zatvorenika jedni drugima opstruiraju obranu i prebacuju krivnju. Ishod toga je unaprijed poznat, ističe Đenero, loš za svu trojicu. Ipak smatra da redefiniranja hrvatske prošlosti neće biti, a sasvim sigurno neće biti ni negativnih implikacija za državu. Za Hrvatsku je dobro da se suoči sa tamnim stranama svoje prošlosti, da se ozbiljno razgovara o individualnim ratnim zločinima koji su činjeni u Oluji i da se dobro prouči u kojoj mjeri je vlast, da li samo nečinjenjem ili planiranjem, bila uključena u počinjenje tih zločina. Odvjetnike trojice generala ne bi trebalo prozivati kao, uvjetno rečeno, krivce za prepucavanja. Na kraju oni rade svoj posao, zastupaju interese svojih klijenata, zaključio je Đenero. Na kraju svog mandata Carla Del Ponte sipa same pohvale na račun Hrvatske, koja joj je primjer za trljanje nosa Beogradu. Imamo pristup dokumentima i svjedocima. Gotovina, iako je tražio puštanje na privremenu slobodu, na naše će zadovoljstvo ostati u pritvoru. Sljedećeg proljeća počet će suđenje u slučaju Gotovina, Čermak i Markač. Lovištima Virovitičke Bilogore vlada božićni spokoj, ali prije nekoliko dana ondje se okupilo ugledno društvo lovaca.
Na poziv virovitičke tvrtke došli su da se okušaju u lovačkom umijeću. Tako je bilo, budući da su polučili iznimno dobre rezultate te je odstreljeno 17 komada divljih svinja. Da sve ne ostane lovačka priča, sudionici su uočili i posnimili velika bogatstva prekrasne prirode i visoke divljači. I tu nastaje problem. Mladen Markač na slikama nije smio biti. Bila bi glupost da je stvarno bio u lovu, ali koliko ja znam nije bio u lovu. Odlukom Haškog suda Markač je gotovo u kućnom pritvoru sa boravištem na zagrebačkoj adresi. Tako je, tvrdi njegov odvjetnik, bilo i ovog Božića. Ali te fotografije, hoćete reći da je to fotomontaža? Neću, ne. Ja ne Kako je pretendiram... moguće da se slika pored ministra Kirina? Da, ja ne pretendiram uopće da tumačim razne mogućnosti, da li je to montaža, da li nije montaža. Ja vam samo govorim koja su moja saznanja. A ostalo fotografije je dovoljan stručnjaci objasne. U zračnoj luci u Amsterdamu Mladena Markača dočekali su nizozemski policajci. U blindiranom vozilu sproveli su ga u 57 km udaljeni Haag. Nakon dolaska, general je obavio redovit liječnički pregled. U pritvoru imaju njegov zdravstveni karton. Zbog povišenog šećera pod stalnom je terapijom. Nakon uobičajenih provjera, Markač je smješten u ćeliju. Na braniteljima je da sudu upute zahtjev za ponovnim puštanjem Markača. Nakon toga, raspravno vijeće suda razmotrit će taj zahtjev i priložene argumente odvjetničkog tima, te u dogledno vrijeme odlučiti hoće li general Markač biti ponovno pušten na privremenu slobodu. Suđenje generalima Gotovini, Čermaku i Markaču počet će 11. ožujka, odlučeno je na statusnoj konferenciji u Haagu. Predraspravni sudac Alfons Ori pozvao je tužiteljstvo da znatno smanji broj dokaza i svjedoka. Skori početak suđenja novim će odvjetnicima generala Čermaka skratiti vrijeme za kvalitetnu pripremu. Nezadovoljno je i tužiteljstvo jer će biti prisiljeno odustati od dijelova optužnice. To u konačnici znači kraće suđenje, vjerojatno između 12 i 14 mjeseci. Preporuka suda je da se počne s manje važnim svjedocima. Da meni nije jasno koji to svjedok nije od važnosti za predmet, jer ako nije od važnosti, onda, mislim, zašto ga izvoditi kao svjedoka uopće? Biće ovo dugo suđenje, rekao je na početku suđenja hrvatskim generalima predsjedatelj sudskog vijeća Alfons Ori. Tužitelj Alen Tiger odmah je krenuo u dokazivanje da je operacija Oluja zapravo plod zločinačkog poduhvata, a sve s ciljem da se srpsko stanovništvo protjera iz Hrvatske. Generale Gotovinu, Markača i Čermaka optužnica tereti kao osobe od instrumentalne važnosti za počinjenje zločina, a to su protjerivanje, ubojstva, mučenja, zastrašivanja, palež i pljačka. No, kao inicijatora zločinačkog poduhvata, tužitelj ističe pokojnog hrvatskog predsjednika. Ova trojica ljudi nisu bili sami. Najvažniji među njihovim suučesnicima u zajedničkim naporima da se Srbi istjeraju iz Krajine bio je Franjo Tuđman, predsjednik Republike Hrvatske i vrhovni zapovjednik oružanih snaga, kao i drugi visoki dužnosnici. Očito je i da će se tužiteljstvo obilato koristiti brijunskim transkriptima, navodeći naravno tek neke dijelove sastanka održanog 31. srpnja 1995. godine. Moramo nanijeti takve udarce da Srbi praktički nestanu. Drugim riječima, ona područja koja odmah ne zauzmemo moraju kapitulirati u roku od nekoliko dana. Shodno tome, naš glavni zadatak nije Bihać, već nanošenje takvih udaraca u više smjerova da se srpske snage više ne mogu oporaviti, već da budu primorane na kapitulaciju. Nanijeti takve udarce da Srbi praktički nestanu. Za prekomjerno granatiranje tužitelj uz Gotovinu optužuje i generala Markača, koji je, tvrdi tužitelj, u tandemu s Gotovinom bio odgovoran za svu topničku paljbu. Najteža optužba protiv generala Gotovine u uvodnoj riječi je bio to prekomjerno granatiranje, jer tužiteljstvo s time tvrdi da su Srbi otišli iz Hrvatske zbog prekomjernog granatiranja. Tu smatramo da smo najjači i to ćete vidjeti sutra. Generala Čermaka Tiger spominje kao vojnog guvernera koji je negirao sva međunarodna nagađanja o zločinima. Uz sve to optužnica ne dovodi u pitanje legitimnost oslobodilačke akcije Oluja, no ističe namjeru trajnog protjerivanja Srba. Uz mnoštvo karata, grafika i videomaterijala, tužitelj je ustvrdio i kako Franjo Tuđman, poput ostalih lidera iz regije, nije vjerovao da je multinacionalna država održiva. No pitanje je, a tako razmišljaju obrane trojice generala, kome se ovdje zapravo sudi.
U iskazima danim haškim istražiteljima 2005. i 2008. Vladimir Gojanović rekao je da je bio svjedok spaljivanju kuća, pljački imovine, zlostavljanju civila te ubojstva jednog od dvojice ratnih zarobljenika koji su se predali njegovoj 113. šibenskoj brigadi. Prije početka akcije Oluja, tvrdi, nije dobio upute o tomu kako postupati s civilima, imovinom i zarobljenicima, niti ih je, kaže, dobio itko u njegovu vodu. No upute su, dodaje Gojanović, dane tijekom akcije. Tokom akcije to je bio slobodni razgovor koji nije imao izravne veze sa nekakvim zapovjedima, već je to bilo čisto formalno savjetovanje o postupanju u tim situacijama. Kako su glasile upute i informacije koje su vam prenesene? Prenesena je, što bi mi rekli slobodnim rječnikom, u hodu, a to znači pregledati objekt, izvući civile, otkriti eventualnog neprijatelja, znači u hodu same akcije, a nikako prije samog početka. Tužiteljstvo je citiralo i njegovu izjavu o incidentu u selu Đevrske. Gojanović je spriječio skupinu vojnika u paljenju kuće u kojoj je bila jedna starica. Bio je i svjedok pljačke u Kistanjima, kaže, a na pitanje tužiteljice sjeća li se svoje izjave da je vidio kako vojnici ondje pale kuće, odgovara da nije vidio da ih pale vojnici, nego samo da kuće gore. Vladimir Gojanović nije nepoznat hrvatskoj javnosti. 2003. davao je intervjue Novom listu i Feralu. Osnovao je udrugu razvojačenih branitelja, konkurentsku svim dotadašnjim braniteljskim udrugama. Pokrenuo je inicijativu Istinom u budućnost s provokativnom idejom o međunacionalnom dijalogu među braniteljskim udrugama, onima koji su se godinama gledali preko ciljnika. Tražio je sastanak s Carlom Del Ponte kako bi joj predao dokumentaciju koja navodno dokazuje zločine tijekom Oluje i navodni plan etničkog čišćenja, za koje je otvoreno u medijima optuživao HDZ i Tuđmana. Po tim dokumentima i po sistematizaciji zataškavanja koje se dogodilo nakon počinjenja tih zločina, mi smo kao Hrvatska udruga razvojačenih branitelja praktično usmjerili krivnju upravo prema najvišim instancama Republike Hrvatske. Gojanović je očito kao insajder s ovakvim tvrdnjama trebao biti jedan od ključnih svjedoka tužiteljstva. Obrana Ante Gotovine napala je njegovu vjerodostojnost prema svim osnovama, i kao vojnika i kao svjedoka. Kao vojnik 4 puta kažnjavan za svojevoljno napuštanje jedinice. Kao svjedok nije se mogao sjetiti imena zapovjednika niti suboraca. Ni to ne znam. Gotovinin odvjetnik Mišetić sudu je podnio izjave 10 vojnika, među njima i nekih koje sam Gojanović spominje, a koji tvrde da on uopće nije bio nazočan u situacijama o kojima svjedoči. Dakle, on kaže, tijekom bojnih djelovanja za vrijeme operacije Oluja ja nisam vidio sadašnjeg predsjednika Hurbrda Vladimira Gojanovića. On nije bio uz mene i moju postrojbu. Na posljedku Mišetić je ustvrdio da Gojanović ima osobne motive. Njegovoj udruzi, koja nema registriranih članova osim njega i tajnika, uskraćena su sredstva iz proračuna. Tajnik Ivica Petrić, nazočan na galeriji i na današnjem suđenju, u Hrvatskoj je osuđen na 6 godina za ubojstvo srpskog civila u Zrmanji. I to upravo u procesu koji je udruga dostavila Carli Del Ponte kao dokaz o krivnji najviše vlasti. Tvrde da je Petrićevo priznanje iznuđeno kako bi se zaštitili stvarni počinitelji. Prvi put na haškim suđenjima svjedok je zatražio pauzu zbog probavnih smetnji. Branitelji i ratni zapovjednici svih bojni 113. šibenske brigade Hrvatske vojske na konferenciji za novinare pročitali su iskaz o svjedočenju Vladimira Gojanovića, haškog svjedoka tužiteljstva na suđenju generalima Gotovini, Čermaku i Markaču. U iskazu među ostalim stoji da Gojanović nikada nije bio s njima tijekom borbenih djelovanja, niti su ga susreli tijekom akcije Oluja. Smatraju da je lažnim izjavama Gojanović i sam sebe diskreditirao kao svjedoka. Rečeno je i kako su tvrdnje o njegovoj ugroženosti neutemeljene, te da nitko od hrvatskih branitelja nije i neće mu prijetiti. Ne zna koje postrojbi pripadao, odnosno tvrdi da je pripadnik druge bojne, a opisuje događaje koji se događali na pravcu djelovanja treće bojne. Ne zna niti jednog od svog zapovjednika desetine voda satnije bojne. Niti jedan zapovjednik ili neposredni sudionik događaja iz Oluje koje prepričava, ne sjeća ga se.
Je li Ante Gotovina zatražio privremeno puštanje na slobodu zbog očeve smrti još se ne zna, no s obzirom da je pokop već sutra, teško je očekivati da će se general u tako kratkom vremenu na njemu i pojaviti. Iako cijelo Pakošta ne smatra da bi bilo pošteno da ga Haag pusti na očev posljednji ispraćaj, njegovi prijatelji svjedoče da general ne želi nikakve ustupke tribunala, pa ni u najtežim obiteljskim trenucima, stoga je i danas došao u sudnicu. General nije tražio da se ročište zbog ovog događaja odgodi, nego pokušava da se ukupna ova priča vezano za suđenje u Haagu okonča što prije. Ante Gotovina tijekom dana telefonom je razgovarao sa svojim bratom Borom i dogovorio detalje pokopa oca s kojim se posljednji put vidio 2001. godine i za kojeg je, kažu nam, bio iznimno vezan. On je rekao da će se on u Haagu pomoliti, a da on ovdje obavi ono kako su naši običaji, da po mjesnim običajima sahrani svog oca. Sućut obitelji došli su dati mnogi Pakoštanci, predstavnici braniteljskih udruga, ali i ministar Kalmeta. Ukoliko će to biti zatraženo, hrvatska vlada odobrit će potrebna jamstva za dolazak generala Gotovine na pogreb njegovog oca. Haški sud je i do sada u sličnim situacijama izlazio u susret pritvorenicima i ukoliko Gotovinini odvjetnici podnesu zahtjev, sud bi već večeras mogao donijeti svoju odluku. Za razliku od većine dosadašnjih svjedoka, Foran je u Kninu i okolici za vrijeme i poslije Oluje zaista i bio. Krajem lipnja 1995. došao je u Knin, a sudu je posvjedočio kako je UN i prije same akcije bio upozoravan da bi hrvatska vojska mogla poduzeti ofenzivu. Kad je Oluja počela, zatekao se u svom stanu u Kninu, gdje je, tvrdi, bio svjedokom da su hrvatske snage gađale ne samo vojne, već i civilne ciljeve. U 5 sati kada je granatiranje počelo, odmah sam otišao na balkon na 3. katu i ono što sam pomislio je da se radi o neselektivnom granatiranju. Nismo vidjeli gdje granate padaju, ali vidjeli smo dim. Kuda je išla bahatost UN-a dokazuje i podatak da je mirovnim snagama mjesečno nedostajalo 1 milijun litara goriva. Nije teško zaključiti gdje je UN-ov šverc gorivom, za koji je prema vlastitim riječima general Foran znao, završavao. To gorivo je prodavano Srbima, zar ne? Tako je. U vašoj zoni odgovornosti. Da. I brojke su tijekom godina dobile novu dimenziju. 1995. Foran spominje 30.000 srpskih izbjeglica, u kasnijoj istrazi 80.000, a danas ne zna otkud srpskim političarima podatak od čak 280.000 izbjeglica. Kroz njegovu zonu odgovornosti Srbi su tenkovima prelazili u BiH, zrakoplovima gađali Bihać i hrvatske snage u Bosni. Monstruozna je izjava njegova zamjenika Leslija dana Kanadskom radiju 2003. u kojoj tvrdi da je samo u hrvatskom granatiranju Knina poginulo između 10 i 25.000 Srba. Nisam htio bježati, nitko me nije tjerao, rekao je svjedok iz Otompolja kraj Ervenika. Ostao je sam s majkom i nekoliko susjeda. No kad je prošla vojska, nastao je kaos. Da mi je mater ubilo isto 17. Ali ja gdje je to hrvatska vojska? To su oni što su pljačkali, budaletina bila i meni su rekli, pojedini isto ti što to radili, kaže, trebaš ići samo imaš, kaže, budaletina ubićete. Ali ja i opet nisam htio da idem. U Kninu su mu hrvatske vlasti nudile stan i posao jer mu je kuća bila spaljena. Smrt majke nije prijavljivao sve do prije nekoliko godina kad je od države zatražio odštetu. Sjeća se kako su ga i ukrajinski vojnici nagovarali da napusti Hrvatsku. Nije htio. Kaže kako su hrvatski vojnici i policajci k njemu navraćali na piće, bili korektni. Za majčinu smrt kaže kako je to netko vjerojatno učinio iz osvete zbog gubitka nekog svog. Tada je to bilo, kaže, kao ubiti životinju. Danas je više od ičega htio zapaliti cigaretu na koju je pozvao i prvo optuženog. Jel gotovo? Gotovo. Ajmo zapaliti. Glavni haški tužitelj Serž Bramc prijavio je Hrvatsku u sudskom vijeću i to zbog nesuradnje s tužiteljstvom u slučaju Gotovina, Čermak i Markač. Naime, tužiteljstvo od 2006. potražuje veći broj dokumenata za koje hrvatske vlasti tvrde da ne postoje. Riječ je o topničkim dnevnicima iz Oluje te nekim dokumentima specijalne policije. Očekuju da će se u roku od 15 dana Haški sud na sastanak o ovom slučaju pozvati i predstavnike Republike Hrvatske. Iz vlade za sada na ovu prijavu tužiteljstva nemaju komentara. Peter Galbraith izrijekom nije nijednom spomenuo trojicu optuženih generala, no znakovito više puta je spomenuo Franju Tuđmana, Gojka Šuška, Hrvoja Šarinića i Matu Granića, sve naravno u kontekstu zločinačkog pothvata. Tuđmana je opisao kao sposobnog državnika, povjesničara i vizionara, no nije se libio nazvati ga nacionalistom i šovinistom.
Htio je, kaže, veliku Hrvatsku i bio je sklon podjeli Bosne. Za Oluju kaže da je bila legitimna akcija koja je zbog srpske opsade Bihaća tada odgovarala i Amerikancima. Etničkog čišćenja Srba, kaže Galbraith, nije bilo. Po mom mišljenju, Hrvatska to nije učinila operaciju Oluja. Jer kad su hrvatske snage stigle, Srbi su već bili otišli. Prema tome niste mogli etnički čistiti nekoga tko nije bio tamo. Međutim, Galbraith dodaje da to ne znači da Hrvati to ne bi napravili da je stanovništvo bilo tamo. Za ono pak što se događalo nakon akcija odgovornom drži hrvatsku vlast, uz napomenu kako su vojska i država u Hrvatskoj tada savršeno funkcionirale. To je nešto što su Tuđman i hrvatske vlasti namjeravali da se desi. To se nije desilo zato što su se ljuti Hrvati vraćali i svetili nad srpskom imovinom. To nisu bili izolovani činovi. To je bio dio državne politike. Od mojega zadnjeg izvještaja Hrvatska je ponudila neke dokumente koje je tražio moj ured, žaleći se istodobno na dio sudskog zahtjeva. Do današnjeg datuma nema saznanja o ključnim vojnim dokumentima i naše je stajalište da treba poduzeti daljnje korake. Ovo pitanje ostaje pred sudom. Budući da suđenje još traje, za nas je od ključnog značenja da traženi dokumenti budu dostavljeni odmah. Haško tužiteljstvo već nekoliko mjeseci inzistira da im vlada dostavi sporne topničke dnevnike. Potpredsjednica vlade Jadranka Kosor pak tvrdi da je Haag dobio sve tražene dokumente koji su vladi bili dostupni. Navodi da se određene istrage u MUP-u i MORH-u još provode, ali da je vlada otvorena prema Haškom sudu i da s njim u potpunosti surađuje. Apsolutno je neistina da vlada nešto posjetuje što taji ili što ne želi dati. Nikakvog razloga za to nema. No u Haškom tužiteljstvu stvari ipak vide malo drukčije. U ovom trenutku tužilaštvo nastoji doći do određenih dokumenata koje još uvijek nije dobilo od Hrvatske. Branitelji optuženih smatraju da si tužiteljstvo nezadovoljno dosadašnjim tijekom postupka traženjem topničkih dnevnika zapravo stvara alibi. Što više obrane smatraju da dnevnici u obliku u kojem ih traži tužiteljstvo zapravo i ne postoje. Naravno, to je bio jedan vrlo brzi pomak naših redarstvenih snaga u kojima ne vjerujem da je baš bilo vremena za precizno vođenje administracije i dokumentacije. Hrvatska je Haagu dostavila polovicu traženih dokumenata, no u vladi smatraju da je broj od 150 dokumenata, koliko ih ukupno traži tužiteljstvo, proizvoljan i da ostalih dokumenata jednostavno nema. Umirovljeni general Mate Laušić, za razliku od mnogih koji su tako najavljivani, mogao bi se pokazati ključnim svjedokom optužbe protiv trojice hrvatskih generala. Doduše pod nejasnim okolnostima, jer Haag ga je od osumnjičenog pretvorio u svjedoka, a na kraju ga je ipak nazvao osumnjičenikom. Jeste li zabrinuti zbog mogućih istraga ili postupka koji bi bio pokrenut protiv vas u Hrvatskoj? Ne osjećam ni trunak za zabrinutost. Laušić je svu krivnju za palež, pljačku i ubojstva nakon Oluje svalio na zapovjednike na terenu, u ovom slučaju Gotovinu i Čermaka. Gotovinin odvjetnik Laušiću spočitava da ni on, niti itko iz vojne policije nije upozorio da zapovjednici ne kontroliraju svoje postrojbe. Ne slažem se sa vašim mišljenjem i mislim da su zapovjednici bili dovoljno upoznati sa realitetima stanja na terenu. No pisani dokazi ne upućuju na to da se zapovjednike upozoravalo da im vojnici čine zločine. Čak su i Laušićeva izvješća vrhu države i vojske bila puna hvale o radu vojne policije. Stanje redovno, situacija pod kontrolom, piše u jednom od njih. Jeste li vi smatrali da postoji problem u crti zapovjedanja generala Gotovine? Ništa manji ili veći nego kao i u odnosu na sve druge zapovjednike zbornih područja. Laušić je, svjedočeći protiv svojih nekadašnjih kolega i suboraca, podupro gotovo sve teze tužiteljstva. No povjeruje li sudsko vijeće tezama obrane da je upravo Laušić bio odgovoran za stanje sigurnosti na oslobođenom području, najvažniji svjedok tužiteljstva mogao bi imati problema pred hrvatskim pravosuđem. Da je kojim slučajem Gotovina američki general, o njemu bi se već snimili hollywoodski filmovi, kaže Jack Barić, čiji će senzibilitet za dokumentarac o Gotovini mnogi protumačiti samo njegovim hrvatskim podrijetlom. Zajedno bi išli na ribu, lovili smo i ribu. U 90-minutnom filmu Jack Barić preispituje UN-ovu politiku u vrijeme rata kako bi utvrdio je li general Gotovina uistinu kriv za ratne zločine ili je možda samo političko žrtveno janje za UN-ove neuspjehe.
Ovaj sam film htio snimiti zbog vlastita nezadovoljstva koje se javilo tijekom suđenja generalu Gotovini. Frustrirala me naime činjenica da je tu bila riječ o civilnom građanskom ratu, a ne o agresorskom ratu Miloševića i njegovih snaga. Barić je film počeo snimati potkraj 2006. gotovo godinu dana nakon uhićenja generala Gotovine. Osim u Hrvatskoj, snimao je u Francuskoj, Nizozemskoj te Velikoj Britaniji. Dvoje najvažnijih ljudi s kojima sam razgovarao tijekom snimanja bili su glasnogovornik tužiteljstva Haškog suda Anton Nikiforov i branitelj generala Gotovine Luka Mišetić. Ali tu su i mnogi hrvatski političari, vojnici, svećenici, aktivisti za ljudska prava i novinari. Jack Barić ne krije tremu uoči svjetske premijere svoga dokumentarca upravo pred zagrebačkom publikom, koja je svojim golemim zanimanjem za film uspjela osigurati još jednu projekciju sutra u podne. Ljudi mi prilaze i kažu da je to priča koju ovdje nitko nije imao hrabrosti snimiti i da im je drago što sam to učinio. Neka istina bude ispričana, podnaslov je ovog dokumentarca. Nakon Zagreb Doksa film ide na mnoge svjetske festivale, a nakon Oluje negdje bi u zraku moglo biti i malo prašine. Hrvatskoj se blokiraju pregovori zbog topničkih dnevnika iz Oluje, a s druge strane Europska unija u predmetu Gotovina i ostali obrani nije dostavila izvješća europskih promatrača iz Knina i Zagreba iz kolovoza 95. Ukupno 95 dokumenata koji se odnose na vrijeme Oluje i poslije nje. Cinično je smatraju HHO da u blokadi hrvatskog pristupa Uniji prednjači Nizozemska, zemlja koja ni sama ne bi mogla dostaviti topničke dnevnike svojih postrojbi iz Srebrenice, jer su njihovi topovi šutjeli, a vojnici pobjegli, što je omogućilo genocid u tom gradu, kaže se u izjavi HHO-a. Na zgradi Ministarstva vanjskih poslova vjetar je spojio europsku i hrvatsku zastavu, no do pravog formalnog spajanja dug je put. Upravo u ministarstvu jednu od zapreka, topničke dnevnike, pokušalo se umanjiti objašnjavanjem diplomatima Europske unije i NATO-a s posebnim gostom, ministrom pravosuđa, da Hrvatska čini sve što može. Nakon sastanka nema izjava ni naših ni stranih diplomata. Sve oči uprte su u glavnog haškog tužitelja Serža Bramerca, koji sljedećeg mjeseca podnosi izvještaj Vijeću sigurnosti UN-a. Danas na povratku s Brijuna ne želi reći kako će ocijeniti hrvatsku suradnju. Zbog prethodnog negativnog izvještaja poglavlje pregovora o pravosuđu blokirale su Velika Britanija, Nizozemska, Danska, Finska i Belgija. Britanci i Nizozemci i dalje se ograđuju sve dok dnevnici ne budu nađeni. Iz ministarstva tek poruka da je to teško pitanje i ono što je danas preneseno je diplomatima. Hrvatska do dijela dnevnika ne može doći jer su skriveni, uništeni ili uopće ne postoje. No uvjeravanje ide teško jer je samo ove godine 3 puta mijenjano stajalište vlasti o dnevnicima. Tu pada i obećanje da će se utvrditi gdje su, što do danas nije ispunjeno, i ponavlja se priča kako uvjeriti Haag da se ne može naći nešto što ne postoji. Istrage o onima koji su možda sakrili ili uništili te dokumente traju bez rezultata. Šta je poslije toga pokrenuto? Da li je protiv nekoga pokrenut postupak? To trebate pitati u državnom odvjetništvu. Ondje pak upućuju na novu adresu. Topnički zapisi, to ja nemam, pitajte Ministarstvo prava. I tako loptica se prebacuje dok se čeka Bramercov izvještaj. Diplomati će izvijestiti svoje države o današnjem sastanku, o tome provodi li Hrvatska zakone. No vjerojatno neće spomenuti da neke hrvatske zakone i sami krše. Naime, dok su bili na sastanku, njihovi su automobili čekali na Zrinjevcu, uredno nepropisno parkirani. Uz lagano nezainteresiran pogled pauk službe i policije. Članak u dnevnom tisku koji tvrdi da je vlada u tajnom izvješću poslanom Haagu optužila generala Gotovinu za nestanak dijela topničkih dnevnika, uzbunio je Markov trg. Iako je riječ o tajnom izvješću o kojem ne smije ništa govoriti, ministar Šimonović opovrgnuo je tu tvrdnju. Mogu vam reći da ono što je naznačeno citatom u članku nije citat iz izvješća. Tvrdnje iz članka demantirala je i Gotovinina obrana. Nitko to ne tvrdi, ni vlada, ni tužiteljstvo, ni sud, prema tome mogu najenergičnije demantirati takve navode. Vlada je krajem prošlog mjeseca Haagu poslala izvješće na 527 stranica, u kojem se navodi kako je pronađen samo dio dokumenata. Dio nije ni postojao, a dio je uništen. Mi smo doslovce okrenuli sve što se moglo. Dakle, ušli u sve kutke, otvorili, reći ću ovako slikovito, sve kutije, sva vrata, sve prozore, gdje smo mislili da bi mogao biti neki trag. Predsjednik Mesić smatra da se moglo više, te da se trebala utvrditi odgovornost onih koji su uništavali dokumente. O jednom takvom priznanju je i sam obaviješten, no nije rekao o kome je riječ. Pa kaže, ja sam to spalio, mislio sam da ne bi trebao Haški sud to zloupotrijebiti. Dakle,
takvo objašnjenje svakako ne može zadovoljiti nikoga, pa onda ni Haški tribunal. Hoće li novo izvješće vlade zadovoljiti glavnog haškog tužitelja Bramertza, tek će se vidjeti. Njegovo izvješće u suradnji s Hagom očekuje se početkom lipnja na sjednici Vijeća sigurnosti, a o tom izvješću ovisi blokada nekih članica Unije o otvaranju pregovora o pravosuđu. Hrvatska je u proteklih pola godine, naglasio je Bramertz, uglavnom odgovorila na zahtjeve njegova ureda. Iznimka je predaja takozvanih topničkih dnevnika koje tužiteljstvo smatra ključnima u procesu trojici hrvatskih generala Gotovini, Čermaku i Markaču. Ta stvar ostaje neriješena. Suđenje je ušlo u fazu obrane i bliži se kraju. Stoga je krucijalno da Hrvatska nastavi s usredotočavanjem napora na pronalazak i predaju tih ključnih dokumenata. U priči o takozvanim topničkim dnevnicima hrvatska strana ima drukčije mišljenje od Bramertza. Nakon što su pročešljali arhive MUP-a i MORH-a, Banski dvor i potkraj travnja izvijestili su Haški sud i tužiteljstvo na 527 stranica o istrazi i lancu odgovornosti za nestale dokumente. Hag i dalje traži 23 zemljovida ili topničkih planova napada na Knin, za koje vlada tvrdi da su otuđeni ili uništeni. Napredak u dugim istragama je ograničen i do danas velika većina vojnih dokumenata nije dostavljena sudu. Iskazali smo Hrvatskoj svoju zabrinutost oko fokusiranja načina i metodologije provedene istrage. U govoru pred Vijećem sigurnosti Sanader je naglasio predanost Hrvatske punoj suradnji s Hagom, što je uostalom bio i preduvjet punopravnom članstvu u NATO-u. U potpunosti surađujući s uredom tužitelja primijetili smo kako je prema proceduralnim odredbama tribunala tužitelj strana tijekom pravnih postupaka. Zbog toga, poštujući proceduru suda, Hrvatska je podnijela zahtjev za potvrdom hrvatskog ispunjavanja obveza u predaji traženih dokumenata ili ustanovljavanju lanca odgovornosti. U međuvremenu će Hrvatska nastaviti u potpunosti surađivati s uredom tužitelja. Moja vlada razočarana je što Hrvatska još nije isporučila niz ključnih dokumenata u slučaju Gotovina. U potpunosti podupiremo napore tužitelja da nastavi s inzistiranjem glede tog pitanja. Pozivamo Hrvatsku da nastavi potragu za nestalim dokumentima, te da ta administrativna potraga bude poduprta kaznenim prijavama, bude li dokaza o ilegalnom uklanjanju ili uništavanju dokumenata. To je područje gdje je potreban daljnji napor u inače solidnoj suradnji. Vesna Škare-Ožbolt niječe navode tužiteljice da je Tuđmanova namjera bila da se što manje Srba nakon Oluje vrati u svoje domove. Prisjeća se predsjednikovih uputa. Svi domaće stanovništvo, autohtono srpsko stanovništvo mora pod svaku cijenu ostati. Oni koji su došli iz drugih dijelova Hrvatske, posebno iz kninskog područja, trebaju se vratiti tamo. A oni koji su došli iz Srbije i iz Republike Srpske trebaju otići nazad. Nizom transkripata iz ureda predsjednika tužiteljstvo nastoji dokazati zločinačke namjere hrvatskih vlasti. Obrana pak uzvraća Tuđmanovim govorom u Karlovcu nakon Oluje. Sve incidente koji su se desili osuđujemo i pozivamo hrvatske ljude da se ne osvećuju, da ne uništavaju kuće Srba koji su otišli, jer to je sada hrvatska imovina. Svjedokinja ponavlja da su zločini nakon Oluje doveli u pitanje legitimitet akcije, no da nikako ne stoji tvrdnja da su bili planirani. Prvi udari na vojne mete bili su iznimno precizni, no neselektivno su, tvrdi Mrkšić, granatirane civilne zgrade i premda nije bilo velikog razaranja, psihološki je učinak bio zastrašujući. Granatiran je ceo Knin, samo nije baza Unprofora. Sreća u tome što su to sistemi koji ne ruše objekte toliko kao što ruše drugi sistemi, ali prave taki zvuk, taki osjećaj da praktično izluđuju stanovništvo. Obrana Ante Gotovine usprotivila se novoj tezi tužiteljstva o preciznosti. Tvrdi da se teorija ne smije mijenjati jer se prije ustrajalo na neselektivnosti oružja, što je potvrdilo i nekoliko svjedoka tužiteljstva. Tužiteljstvo sad priznaje, mi govorimo o kontekstu predmeta, da je bilo precizno gađanja. To je nova činjenica. Obrana Mladena Markača svjedoka je ispitivala o mešanju civila i vojnika tijekom napuštanja takozvane Republike Srpske krajine. Pa mi nismo imali vojsku i narod, mi smo imali naoružani narod. I normalno to bilo izmešano. Mrkšić usto tvrdi da su pojedine skupine srpskih vojnika iz oslobođenih područja prešle u Republiku Srpsku i 10 do 15 dana nakon završetka Oluje.
Svaki, ali ama baš svaki put kad dobijemo packe iz Brisela, Haga ili nekog drugog sjedišta moći, naravno osim Washingtona, hrvatska tijela gonjenja i sudstvo kreću u akciju. Tako je bilo prošli put prije posjeta glavnog haškog tužitelja, tako je i sada, uoči rasprave o topničkim dnevnicima sljedećeg tjedna u Hagu. Vojna i civilna policija u suradnji s državnim odvjetništvom krenuli su u premetačine stanova. S ciljem pronalaska dokumentacije koja pripada arhivu Ministarstva obrane Republike Hrvatske, a odnosi se na vojno-redarstvene akcije i koja dokumentacija se dakle ne nalazi u arhivu MORH-a, već se pretpostavlja kako se nalazi u posjedu privatnih osoba. Pretraženi su stanovi generala Rahima Ademija, Miroslava Vidovića, bivšega šefa kabineta generala Petra Stipetića, te stanovi bliskih vojnih suradnika generala Ante Gotovine iz Oluje, Željka Kučića i Joze Ribičića. Ademijev odvjetnik kaže kako su do njegova klijenta došli zakonom velikih brojeva. Ovo je samo jedan teatar za mazivanje oči Evrope. Priveden je odvjetnik Marin Ivanović, protiv kojega se već vodi proces na Zagrebačkom sudu zbog navodnog otuđivanja dokumentacije. Ivanović je inače član odvjetničkog tima generala Ante Gotovine. Konstantno je priveden policiji, međutim nikad niko nije dokazao bilo što da je on ili sakrio ili uništio, ali očito to njima služi u nekakve političke svrhe. Mišetić ima i odgovor na pitanje zašto hrvatske vlasti poduzimaju ovakve akcije koje će im se, kaže, vratiti kao bumerang. Raditi predstave uoči svakog velikog datuma, radi predstave, jednostavno mislim da Hrvatska gubi na vjerodostojnost svakvim akcijama. Iako potvrde nema, u kontekstu pretraga stanova i kuća spominju se i imena generala Imre Agotića te Petra Stipetića, zatim bivšega ministra obrane Pavla Miljavca. Dio akcije provodi se i u BiH, no bez premetačine i privođenja. Zbog današnje akcije Gotovinina obrana zatražila je od Haškog suda da osigura dolazak Mladena Bajića i Serža Bramerca na raspravu o topničkim dnevnicima sljedeće srijede u Hagu. Suđenje koje je jednostavno išlo svojim tijekom i bližilo se kraju, danas je preraslo u pravu dramu. Zbog premetačina u Hrvatskoj dvojica od trojice generala odlučila su se na protest. Želio bih ustvrditi da gospoda Markač i Gotovina nisu prisutni. Sudsko vijeće je obavješteno da oni prosvjeduju zbog događaja od jučer u Hrvatskoj. Obrana generala Gotovine smatra da iza uhićenja i pretraživanja u Hrvatskoj stoji dogovor glavnog haškog tužitelja s hrvatskim vlastima. Tražimo od vijeća da zamrzne sve postupke koji su u tijeku i da traži od Republike Hrvatske da ne poduzima nikakve korake dok vijeće ne izda nove naloge. Sudac Ori najavljuje kako ozbiljno razmatra da udovolji zahtjevu obrane da sljedeći tjedan na ročište o topničkim dnevnicima pozove tužitelje Bramerca i Bajića. Ističe kako je riječ o jako ozbiljnoj situaciji. Hrvatska policija pak tvrdi da nije riječ samo o pokazivanju sile. To nije točno iz razloga što je u pretragama pronađeno preko 10.000 stranica različite dokumentacije od kojih brojna nosi oznaku državna ili vojna tajna. Nadalje, u obradi 25 osoba i njihovih stanova, kuća i vozila pronađene su vojne karte, 2 ručne bombe i manja količina eksploziva. Jedan od Gotovininih odvjetnika, Marin Ivanović, pušten je nakon 24-satnog zadržavanja u policiji. Okupljanje je počelo na parkiralištu Velesajma, postrojavanje veterana u vojnim odorama, zastave postrojba, među braniteljima i jedan Englez koji se borio za Hrvatsku na zadarskom području. Ja sam Hrvat, domovnica, puno prijatelja. Mimohodu se pridružio jer smatra da je pogrešno suditi pobjednicima, iako je pogrešaka u ratu bilo. Da je Churchill izgubio u Drugom svjetskom ratu, bio bi osuđen, ali mi smo pobjedili, nije išao u Hag. Preko mosta Slobode do katedrale mimohod za slobodu njihovih suboraca. Uhićenima u akciji Grubori, koji su Božić dočekali u pritvoru u Remetincu, žele poručiti da su uz njih. Na trgu Bana Jelačića prosvjednike dočekuje potpora okupljenih građana. Nakon sat i pol mimohod stiže pred Zagrebačku katedralu. Uslijedit će povratak istim putem do Velesajma, no prije toga središnji dio prosvjeda, molitva za uhićene, ali i sve stradale u ratu. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Oče naš, koji jesi na nebesima. I dalje tražimo topničke dnevnike iz akcije Oluja. U kontaktu smo s vlastima u Zagrebu glede toga pitanja.
Ono što tražimo jest iscrpna i detaljna istraga. Do sada želja za rezultatima nije uspjela. Iako pozdravljamo uložene napore premijerke Kosor, mi vjerujemo da se ti napori moraju nastaviti i nadamo se da će više pozitivnih rezultata proizaći iz tog timskog rada. Ima još otvorenih pitanja koja treba raspraviti, no važno je to poglavlje otvoriti što prije. Tražimo od hrvatske vlade da što brže u nekoliko tjedana učini sve što može kako bi gospodin Bramerc suradnju mogao ocijeniti potpunom. Nema nikakve razlike u onome što ja očekujem i onome što čini hrvatska vlada. Stvarno je prevruće, ali ono kad se radi za nešto ovako pozitivno i korisno, ja se odazovem svaki put. Biće mi drago se na ovaj način može pomoći. Bilo bi najbolje da su svi na slobodi odmah. Kako to će trebati još neko vrijeme, dajemo svoj glas za istinu. Pitanje topničkih dnevnika vratilo se tamo gdje je i počelo, u Hašku sudnicu. Sudskom je vijeću dugo trebalo, no odluku je donijelo ipak prije završetka procesa. Uzimajući u obzir sve nejasnoće u vezi s nastankom, postojanjem i lokacijom dokumenata koje je tražilo tužiteljstvo, vijeće smatra da ne bi bilo opravdano izdati subpoenu za dostavu traženih dokumenata. Time je barem proceduralno pitanje topničkih dnevnika stavljeno sa strane. Znači li to da su pritisci uoči otvaranja poglavlja 23 bili i ostali isključivo političke prirode? Hrvatska je, smatra premijerka, učinila sve da udovolji Hagu. Ja sam o tome valjda 1000 puta govorila, da vjerujem da će se to prepoznati. Prepoznalo se i u činjenici da je poglavlje 23 otvoreno. Dakle, da to nije tako, onda poglavlje 23 ne bismo otvorili. Ovo je još jedan dokaz u prilog tome. Odvjetnik Veljko Miljević smatra da je Haško tužiteljstvo i onako već iskoristilo sve mogućnosti za pritisak na Hrvatsku kako bi dobilo navodno najvažnije dokumente za dokazivanje optužbe o neselektivnom granatiranju. Činjenice koje se trebaju utvrditi su već utvrđene i bilo bi besmisleno inzistirati da se pod kaznom, što je li sud pena znači pod kaznom, izda nekakvi obvezujući nalog za dostavu nečega što ili se ne može dostaviti pa je to neprikladni dokazni prijedlog ili su već činjenice u dovoljnoj mjeri utvrđene pa onda to nevažni dokazni prijedlog. Uostalom, Hrvatska je poduzela i više nego dovoljno. Bezbrojni sastanci, 18 izvješća Hagu, uhićenja, procesi koji većinom nisu dokazali ništa osim poljuljane vjerodostojnosti. No premijerka kaže da borba ne prestaje. Potraga za topničkim dnevnicima traje i dalje. Tužiteljstvo predlaže da vijeće osudi Gotovinu na 27 godina zatvora, Markača na 23, a Čermaka na 17 godina. Optuženi su počinili teška djela protiv srpskog stanovništva Krajine na diskriminatornoj osnovi uz posljedice velikih razmjera. Njihovi su zločini bili opsežni i trajali su. Tužiteljstvo u svom podnesku dalje navodi da su 95. u takozvanoj Krajini počinjeni nasilni zločini uključujući ubojstva. Srpska imovina sustavno pljačkana i neselektivno razarana. Više od 90.000 Srba prisilno je raseljeno s jasnom namjerom da se ne vrate. U tome su, tvrdi tužiteljstvo, sva trojica optuženih igrala aktivnu i važnu ulogu. Sva trojica optuženih dobrovoljno su sudjelovala u zločinima koji su im stavljeni na teret, pri čemu su Gotovina i Markač pokazali entuzijazam u provedbi udruženog zločinačkog pothvata.
Haško tužiteljstvo nije htjelo komentirati svoj podnesak, njime su, kažu, dovoljno rekli. S druge strane, odvjetnik generala Gotovine poručuje da će ono glavno reći u sudnici, iznoseći završnu riječ. Međutim, mogu samo reći da ništa nije ovo za nas neočekivano, pošto tužiteljstvo ne odustaje od teze o prekomjernom granatiranju, odnosno neselektivnom granatiranju Knina. Logično je da traže visoke kazne. Tužiteljstvo u takozvanom udruženom zločinačkom pothvatu, osim pokojnih predsjednika Tuđmana i ministra obrane Šuška, posebno ističe ulogu tadašnjih ministara Jure Radića i Ivana Janjaka. Apsolutno sam ponosan na to što sam jedan od sudionika te operacije i kada bi se ponovno našao u situaciji, opet bi postupio na isti način kao što sam postupio i tada. Završne riječi na suđenju Gotovini, Markaču i Čermaku bit će iznesene potkraj ovog mjeseca. Nakon toga preostaje još samo objava presude, najvjerojatnije potkraj godine. Rasprava je gotova. Vijeće će poslije donijeti presudu u predmetu. Ovo suđenje je završeno. Sud sada odlučuje, krivi ili ne. Tužiteljstvo i obrana sučelili su se posljednji dan razmjenom odgovora na završne riječi. Naši argumenti, dokazni postupak, iskazi svjedoka dokazuju van razumne sumnje da su generali Gotovina, Čermak i Markač zakonski odgovorni za te zločine. Postupanje generala Gotovine bilo je časno i ispravno. Sudskom vijeću kažemo da je prava stvar osloboditi ga i poslati kući njegovoj obitelji. Tvrdimo da je general Čermak otišao u Knin s vrlo jasnom misijom koju je pokušao obaviti bez ikakve kažnjive namjere. Jedina moguća odluka koju će ovo vijeće nakon razmatranja predmeta donijeti je oslobađanje generala Markača. Gotovina, Čermak i Markač, do kraja tvrdi tužiteljstvo, svaki pod svojom odgovornošću znali su za neselektivno granatiranje, zločine nad civilima i nisu ništa napravili kako bi se to spriječilo. Organizirani zločinački pothvat, kako ga nazivaju, osmišljen je na Brijunskom sastanku. To nije bio Staljingrad ni Vukovar, gdje su gradovi nakon više tjedana granatiranja svedeni na šutu. To nije bilo ni najrazornije granatiranje u ratu, no o tome se i radi. Namjera nije bila da se uništi Knin, Zvonimirov grad u koji je predsjednik Tuđman htio naseliti Hrvate. Namjera je bila da se istjeraju Srbi. Da je zaista svrha bila istjerati i prestrašiti stanovništvo, zašto onda nakon pada Grahova i Glamoča nije došlo do granatiranja Knina? Ako želite utjerati strah u kosti civilnom stanovništvu, onda to radite onako kako su Srbi radili u Sarajevu. Obrana je zaključila kako generali ne bi bili u Hagu da su nacionalni sudovi radili svoj posao i odmah sankcionirali zločine. Manje od tjedan dana do presude generalima u Hagu sve više se spominju njihova imena. U Bjelovaru, Zadru i Zagrebu na izvještajnom saboru HVIDRE presuda se čeka kao odgovor na pitanje svih pitanja. Da li smo svi zajedno bili u zločinačkom poduhvatu ili smo bili stvarno junaci Domovinskog rata? Svi se nadaju oslobađajućim presudama, a ni konvencija zadarskog SDP-a nije mogla proći bez Gotovinina imena. Ja poznajem njegovu dušu i tijelo. Ovo za što je on optužen, za zločinački poduhvat i prekomjernu uporabu topništva, not guilty. On nije kriv. Na prošlome prosvjedu branitelji su pokazali dostojanstvo, traži se to od njih i sada, u jeku najava mirnih mimohoda na dan presude. Ulica nikad nije rješavala probleme. Problemi su se uvijek najbolje i najdjelotvornije rješavali kroz institucije. General Gotovina, kao i Markač i Čermak poručuju jasno i nedvosmisleno: nije nam potrebna potpora na ulici. HVIDRA će tek donijeti odluku hoće li se pridružiti mimohodu, a na onomu današnjem u Bjelovaru u povodu 20. obljetnice specijalne policije Omege molilo se za sve branitelje, a u propovjedi našlo se mjesta i za kritiku. Ako se sudilo najnevinnijem sinu ove zemlje, sinu Božjemu, što možemo očekivati onda od ljudskih sudova čije su optužbe i odluke nerijetko motivirane interesima i konstruiranim lažima. No zemaljski će sud ipak ovoga puta dati pravorijek, dan iščekivanja pred svim su braniteljima. Molite i postite za pravednu odluku. Biskupi uz taj poziv apeliraju na hrvatske građane da nakon objavljivanja presude Gotovini, Markaču i Čermaku zadrže mir i dostojanstvo. U svojoj izjavi ističu da je haško tužiteljstvo radilo prema čudnim kriterijima i metodama. Da su
se o optužnicama odlučivalo po političkim pritiscima velikih sila s jasnom težnjom ujednačavanja odgovornosti napadača i napadnutih. A to znači iskrivljavanje povijesne slike o stvarnim agresorima i stvarnim žrtvama. Biskupi su podsjetili i na greške s hrvatske strane, posebice na selektivno dostavljanje dokumentacije tužiteljstvu. Sud bi, kažu, trebao voditi računa o obvezi Hrvatske da oslobodi okupirani teritorij. Jednostavno mi s indignacijom odbacujemo pojam pravde, definiciju pravde koja se ne može primijeniti univerzalno, nego se primjenjuje po nekim aršinima moći, sile, prijetnje, ucjene itd. Čelnici braniteljskih udruga i premijerka nakon sastanka zajednički poručuju da presudu u petak treba dočekati mirno i dostojanstveno. Nakon molitve članovi osječke udruge Josip Juraj Strossmayer krenuli su u Den Haag. Žele u petak nazočiti presudi. Generalu Gotovini nose posvećeni križ i krunicu. Naš cilj i svrha je samo da odemo što bliže da budemo točki i mjestu gdje se izriče ta prvostupanjska presuda. Blizu Haga neće biti braniteljske udruge koje u subotu organiziraju prosvjed. Apeliraju na mirno okupljanje. Presudu očekuju s nestrpljenjem. Hrvatsku politiku prema Hagu nazivaju izdajničkom. Onima koji strepe s razlogom da će doći do nereda, poručujemo ne. Neće doći do nereda i nećemo, nama nije interes da mi na silu idemo na Markov trg, nego nam je interes da vi s Markovog trga što prije siđete. A političari s različitih strana pozivaju na mir i dostojanstvo nakon donošenja presude. Predsjednik Sabora poslije sastanka s europarlamentarcima u Briselu izjavio da bi se prava reakcija hrvatske javnosti mogla vidjeti na rezultatima referenduma za ulazak u Europsku uniju. Pa izražene su to neke bojazni, možda reakcije hrvatske javnosti bi mogle biti na referendumu ako do njega dođe. I Vesna Pusić upozorava da će hrvatske reakcije na odluku iz Haga svakako biti pod povećalom Europe. Pa sigurno će biti pod povećalom. Mislim, pod povećalom je sve što se događa u ovom trenutku u Hrvatskoj. Predsjednik Josipović ne želi prejudicirati kakva će presuda biti. Ali kakva god bude, Hrvatska će morati sa dostojanstvom poštivati. Ja ne mislim da će se svijet srušiti, niti da će se bilo što dogoditi što nije u skladu sa hrvatskom pozicijom poštivanja pravnog poretka. Nino Maksan ne gasi radio na kojem se vrte pjesme o Anti Gotovini. Siguran je u generalovu nevinost. Ja sam siguran u to 100%. Čekamo ga, veselimo se njegovom dolasku i pripremamo veliku feštu. Pa ćemo volno bit će fešta, nacionalna fešta i naš praznik. U pozitivan ishod vjeruje i načelnik općine, inače jedan od Gotovininih najboljih prijatelja, koji je s Hagom često na telefonskoj liniji. Teških tema nema na telefonu. Ja očekivam ako bude svega Bog zapovjeda, negdje najvjerojatnije možda i nedjelju na misu. I kada se državna politika prema Gotovini mijenjala, Haag sve jače pritiskao, kada su se slale poruke o lociranju i transferiranju, a topnički dnevnici izluđivali vladu, kada su se mnogi pokolebali u podršci, zadarske plakate postavljene prije 10 godina nitko nije želio skidati. Bili su i ostali svojevrstan simbol otpora. Cijelu vladu bi poslao u Haag mjesto njega, jer oni bolje zaslužili nisu što su napravili u onoj našoj lijepoj državici. Gotovina slika dugo je odoljevala i u Zadarskoj gradskoj vijećnici. Bivši predsjednik Mesić zbog nje je zaobišao zgradu gradske uprave. Gotovino uhićenje izvuklo je tada na ulice zadarske srednjoškolce. U znak protesta jajima su zasuli zgradu gradske uprave. Ja mogu reći da je u vrijeme kad je general odlazio, kad je podignuta optužnica, da je upozorio da ni tada, pa smo poslušali i nije bilo incidenata ni problema. Vjerujem da će to biti i sada. I sutra će u Pakoštanima sve misli i molite biti usmjerene ka Hagu. Nema organiziranog praćenja čitanja presude, ali ni sumnje da će svi Pakoštanci kao jedan biti ispred svojih televizora samo sa jednom željom. Ovo sudsko vijeće proglašava vas krivim kao sudionika udruženog zločinačkog pothvata. Proglašava vas krivim kao sudionika udruženog zločinačkog pothvata. Proglašava da niste krivi po svim točkama optužnice. 24 godine zatvora.
Imate pravo da se u tomu računa period koji ste Mogu samo poručiti svim našim generalima da je Knin uz njih. Nadam se da to oni znaju. Zadrani su sve rekli ovime, a nakon objave presude i više. Kompletnu vladu treba smijeniti jer ništa nije učinila. A Antu Gotovinu za nikakvu Evropu neću nikad dati. Splitski branitelji, uglavnom suborci Ante Gotovine, presudu su čekali u HVIDRI. Ne mogu doći sebi. Ova presuda Haškog tribunala je za nas šokantna. Nakon ove presude u hrvatskom društvu ništa više neće biti isto. Gledam generala Gotovinu, čovjeka koji je meni bio zapovjednik, gledam ga, jednostavno ne vjerujem da se to tom čovjeku stavlja na teret. Teret Škabrnje nakon presude još je teži. Sram je bilo, da i sram bilo. Gdje su bili ovdje kad su Škabrnju tukli 91. od 8. do dana pada Škabrnje, 1500 granata je padalo na ovu djecu, vidite. Taj je svijet fino skršteni ruku sidja, gleda šta se dešava. U Vukovaru slično. Rekao sam prije par godina, nakon one sramotne presude za Ovčar, umro je Haag. Ovo je sada stvarno definitivno umro Haag. Za Vukovar nikad niko ništa, a ovo je stvarno jednostavno nemam riječi. Jako sam razočarana. Koliko je presuda, recite, ne znam? 24 godine. A majko mila, Markač 18. Sunce i nio. Pa da čovjek zaplače, šta da drugo može? Šta da može? Oni koji su dali sve za domovinu, ti su u zatvoru, a ovi koji su krali, ti su na slobodi. Svatko je na svoj način dočekao presudu. Slavonija ovako. Dalmacija glasnije. Knin bez riječi. Na jedinstvenu kaznu od 24 godine. Pakoštanci još ne vjeruju da je njihov sumještanin general Ante Gotovina nepravomoćno osuđen kao ratni zločinac, sudionik zločinačkog pothvata. To je nepravedno. To ne može tako biti. Pa naravno da sam šokiran. To je... Nije moglo gore. Zašto smo se borili? Za njih. Zaštićeni skalički medved Mirvić, ne smijemo reći, gledaj što rade od naših ljudi. Ja imam 43 godine, imam 2 djece, šta ću im ja reći? Imam kući složene odore, maskirnu, svečanu, šta da je zapalim na današnji dan? Ja sam zgrožen s ovom presudom, ja sam vjerovao kako ipak možda vrijeme politizacije tog suda je prošlo, međutim iz čitanja presude vidljivo da to nije tako. U Pakoštanima do sad nije zabilježen nijedan incident. Pakoštanci kažu presuda boli, ali žele ostati dostojanstveni kao i njihov general Ante Gotovina. Budući da je prvostupanjsko vijeće utvrdilo da je hrvatsko državno vodstvo djelovalo u zajedničkom zločinačkom pothvatu protivno međunarodnom pravu i konvencijama Ujedinjenih naroda, čija je Hrvatska članica, moram reći da je to za Vladu Republike Hrvatske neprihvatljivo. Moja će Vlada kao i do sada poduzimati sve u skladu s pravnim mogućnostima da se ta kvalifikacija pred drugostupanjskim vijećem poništi. Očekujem da će u žalbenom postupku mnoge od teza na kojima se temelji presuda biti temeljito preispitane pa i osporene. Posebno, poštivanje pravnih aspekata rada suda ne znači prihvaćanje političkih i povijesnih aspekata presude. Za nas će, neovisno o presudi, Domovinski rat ostati pravedan i obrambeni rat u kojemu smo sačuvali našu slobodu i demokraciju od agresije i zločinačke politike režima Slobodana Miloševića. Državna zastava na Marjanu na pola je stijega, ali tek nekoliko stotina prosvjednika na rivi. Haški je sud politika, ne pravda, a hrvatski generali cijeli narod su izdani, čulo se. Presudio im je i Stjepan Mesić. Dao je arhive, dao je ono što niti jedna zemlja ne daje, za što se gubi glava ako netko da. Među okupljenima mnogo mladih. Ovo što se radi hrvatskom narodu, ovo se nije nikome na svijetu u povijesti dogodilo. Osuđena je Hrvatska država, osuđeni smo svi mi.
Pravda za generale, za Hrvatsku. To je jedino što je više od 2000 ljudi zatražilo na Osječkom glavnom trgu. Zar je moj sin od 19 godina ratni zločinac bio? Hrvatske političare nazivaju licemjernima jer su godinama radili po nalogu Haga, a sada mu se kao protive. Iskinuli su gaće samo da bi im se dodvorili. Samo zato koji političar ili koja stranka će prije se uslikati i uvesti nas u Europsku uniju. Taka nam Europska unija ne treba. U Požegi gotovo 1000 ljudi u mirnom mimohodu poručuju vlastima da moraju učiniti sve da se poništi presuda. Ovo je sramota za Europu, a ne za nas. I mi možemo biti samo časni. Ako je to zločin, onda nama može biti na čast što smo bili zločinci. Ovo je sve žalosno, mi smo propali. Ako ovak nastave. Križni put na legendarnom kukuruznom putu, putu spasa. Za vrijeme opsade Vukovara bila je to jedina veza s vanjskim svijetom. Vukovarci su ga ove godine posvetili generalima u Hagu. I u nadi da će žalbeno vijeće i da će se to riješiti, da će oni nama doći u našu Hrvatsku, da će se vratiti, da se dokaže nevinost, jer nije samo generali, osuđena je cijela Hrvatska. U Zadru nadbiskup Puljić pozvao je sve vjernike da poslušaju generale i budu tolerantni i dostojanstveni. Ovo je sigurno prigoda i našim državnim strukturama, našem sudstvu, da vrlo solidno i ozbiljno pripremi daljni postupak. Ovo je osuda Republike Hrvatske, ovo je osuda svih nas i ako nam ikad treba jedinstvo, treba nam sada. Ponosan sam što sam dio tog zločinačkog pothvata, ponosan sam što sam sudjelovao u stvaranju Republike Hrvatske i u njezinom oslobođenju. Ogorčeni presudom, branitelji već nekoliko dana na Zagrebačkom trgu Bana Jelačića štrajkaju glađu. Sve ih je više, početkom tjedna ih je bilo 5, danas već 9. Dajemo podršku našim generalima. To je to. Teško da će njihov gotovo očajnički potez nešto promijeniti, no oni su, kako kažu, svejedno odlučni ustrajati u štrajku do kraja. U središtu Minhena je Odeonsplac mjesto za parade, svečanosti i prosvjede. Tu gdje je nekad bavarski kralj Ludvig I pregledao svoju vojsku, okupilo se poslije podne oko 1000 Hrvata iz Bavarske u potporu generalima Gotovini i Markaću. Želimo pokazati našim generalima da ih volimo i da ih nikad nismo zaboravili. Hrvatski svjetski kongres Njemačke okuplja oko 100 udruga koje govore u ime 400.000 Hrvata u Njemačkoj. Na prosvjede su pozvali mladi Hrvati druge i treće generacije iseljenika. Želimo ovim pokazati našoj domovini, našim generalima i svim braniteljima da smo u ovom teškom trenutku uz njih, da podržavamo naše generale i branitelje. Narod ne može na ulici krojiti pravdu i određivati kako će sudac suditi. Ali sud i svjetska javnost trebaju čuti što narod misli. Pravda ne smije izgubiti ravnotežu, ističu organizatori skupa, koji su kvarili tek rijetki svadljivi transparent. Mihajla Koller, njemačka aktivistica za ljudska prava, govorila je skupu, profesori Pečarić i Šeparović, svećenik Dukić, zapovjednik Škabrnje Miljanić i drugi. Nakon što je danima šutio, bivši je predsjednik progovorio, ali samo za Novi list. Tvrdi da nikada ni on, ni njegov ured nisu izravno dostavili neki od takozvanih Tuđmanovih transkripata. Moj je ured u tome igrao ulogu servisa. Zahtjevi suda preko vladina ureda dolazili su nama. Mi bismo transkripte našli ili ih ne bismo našli i ono što se pronašlo slali bismo vladinu uredu koji je to dalje prosljeđivao u Haag. Brijunski transkript je pronašao. Takozvani brijunski transkript uopće nije dokaz. Dokaz je originalni zvučni zapis tog famoznog sastanka. Taj je zapis, zajedno sa skraćenim videozapisom POA, čiji je ravnatelj tada bio Tomislav Karamarko, pronašla u Podrumskom arhivu. Izuzela ga je, te nakon što je utvrdila njegovu autentičnost, zapis je predan Haškom sudu. Takve tvrdnje uzrujale su bivšeg obavještajca, sada ministra, pa je hitno sazvao novinare. Tvrdi Mesić ne govori istinu. Brijunski transkript itekako je dokaz. Upotrijebljen u postupku protiv Miloševića, koristila ga je dakle obrana Miloševića. Isto tako iščitavajući dakle presudu gospodinu generalu Anti Gotovinu, vidjet ćete da je korišten i u presudi. Karamarko također tvrdi da POA nije posjedovala audio zapis transkripta, nego samo provjeravala autentičnost tog dokumenta, te izvještaj o tome proslijedila DORH-u. Protuobavještajna agencija nikad nije samostalno ni direktno surađivala sa
Haškim tribunalom. Niti je taj dokument, niti bilo koji drugi dokument proslijedila Haškom tribunalu. Ministar pitanja nije dopustio, navodeći da je u tijeku žalbeni postupak, pa bi to, tvrdi, bilo neozbiljno i neodgovorno. Budući da je očito neozbiljno i neodgovorno bilo i dilanje dokumentacije, i premijerka želi da se ispitaju sve činjenice. Tražim jedno opširno izvješće o tim vremenima, o radu ureda, kako bismo zaista imali na stolu sve prave činjenice. Dok ih nemamo, traju međusobno optuživanja. Predsjednik države misli posve nepotrebna. Naravno, situacija je emotivna i svi, kažem, žele negdje naći nekog krivca. I ono što je najvažnije da nema krivotvorenja i neistina, a sve ove proceduralne stvari će se razjasniti. Proceduru možda najbolje zna bivša Tuđmanova suradnica. Svi su se razgovori snimali, pohranjivali i u pisanom obliku, te pečatili u posebnim kuvertama. Bivši predsjednik tvrdi da nema sumnje kako je državni vrh znao za zločine. Bio sam prisutan kada je jedan tadašnji ministar, koji je također ovih dana prilično glasan, referirao Tuđmanu da se srpska sela u zapadnoj Slavoniji pale u 3 smjene. U tim se riječima odmah prepoznao Ivan Vekić. Kaže, Mesić ga nastoji proglasiti ratnim zločincem. Mene to raduje. Ja od gospodina Mesića nisam ništa drugo ni očekivao. On se ničim drugim i ne bavi, ali zato Hrvatska ne govori Vekić izdajnik, nego Mesić izdajnik. I dok traju međusobna optuživanja, obrana generala ima pune ruke posla. Tvrde da se brijunskim transkriptima daje prevelika važnost u smislu krunskog dokaza o zločinačkom pothvatu, što poručuju nije točno. 2, 1, sritan ti rođendan generale Ante Gotovina. I užgalo se tako 56 baklji na Kninskoj tvrđavi za 56 generalovih godina. Navijačke skupine složne u zajedničkoj pjesmi. I navijačka skupina Hajduka je ovdje i Kninska, došli su iz Splita i Zadra, tako da nas ima ovdje sa svih strana. A odazvali su se na poziv Zadarske zajednice braniteljskih udruga i braniteljskog portala, koji je rođendansku čestitku s Kninske tvrđave prenosio uživo. Hoćemo poručiti generalu da smo uz njega kao branitelji i da ćemo uvijek biti uz njega i smatramo, ne da smatramo, znamo da je nevin, da stoji u haškom zatvoru nevin. Mjesto proslave rođendana nije slučajno izabrano. Željeli su branitelji upravo s mjesta gdje se nakon Oluje zalepršala hrvatska zastava pružiti mu potporu. Jednostavno želimo ga podržati da izdrže i da mu budemo nekako moralna potpora u tome sveme. Ističemo u svim prigodama kako je tom čovjeku potrebna naša podrška, moralna, pa i prije svega i duhovna. Među čestitarima i gradonačelnica Josipa Rimac. Koji je zaslužan za oslobađanje grada Knina, naravno uz sve svoje suborce i one koji su dali živote, i ovo je najmanje način na koji možemo čestitati rođendan svom generalu. I na kraju zajednička želja da general Gotovina sljedeći rođendan dočeka u svojoj domovini. General Ante Gotovina preko svog odvjetnika poslao je priopćenje u kojem stoji: pozivam sve građanke i građane Republike Hrvatske da izađu u nedjelju na referendum i da glasuju po svojoj savjesti. Ovim putem želim iznijeti da ću ja sutra u Hagu glasovati za ulazak Hrvatske u Europsku uniju, gdje Hrvatska civilizacijski i povijesno pripada, a referendumom će se to samo formalno potvrditi. Hrvatsko mjesto u Europskoj uniji stoji u generalovu priopćenju. Žalbeno vijeće Haškog suda odbilo je zahtjev 12 zapadnih vojnih i pravnih stručnjaka za statusom prijatelja suda u predmetu Gotovina Markač, smatrajući da se oni bave interpretacijom dokaza, a ne pravnim pitanjima. Podsjetimo, 12 vojnih i pravnih stručnjaka u zahtjevu podnesenom 13. siječnja ponudila su žalbenom vijeću svoje viđenje zaključka prvostupanjske presude Gotovina Čermak Markač o nezakonitom korištenju topništva tijekom Oluje. Dakako, duboko žalim zbog svih onih koji su izgubili živote ili ostali bez domova nakon završetka operacije Oluja. No, ne mogu odgovarati za ono što su drugi možda učinili ili propustili učiniti dok sam se ja borio i vodio operacije u Bosni. Časni sude, uvjeren u pravednost ovog suda
i svoju nevinost dobrovoljno sam pristupio ovom sudu prije 9 godina. Tijekom dosadašnjeg postupka iznenađen sam izrečenim navodima o vojno-redarstvenoj operaciji Oluja, koji nisu utemeljeni na istinitim činjenicama, te u mnogo čemu pogrešno interpretiraju ono što se stvarno događalo na terenu. Sati do presude najsporije prolaze generalovoj obitelji i najbližim prijateljima. Frane Vučkov s njim je u djetinjstvu bio nerazdvojan. Posljednji ga je ispratio na brod kada je sa 16 otplovio u svijet. Prošlu je presudu čekao uz televizor, ovu neće. Neću moći izdržati gledati. A nadam se da će doći za 2-3 dana kući, posle presude. I poruka prijatelju Anti da se izgubi iz Pakoštana i iz Hrvatske bar 15-20 dana. Da uzme ženu i dicu i da iđem na odmor malo. Nestrpljiva je i rodbina, za njega mole otkako je otišao. Jel voli da dođe naš Ante? To je moje neviste od sestre sin. Ona moja nevista mlada umrla, ostalo su djeca, tako i ona, mate njegova umrla. I puno i zna što ću govoriti. Što očekujete sutra? A da Boga dade i tako pošalju kući naše u Pakoštane, da živi kako i prije živi. Dan uoči presude cijelo mjesto miruje. Tišina, ljudi su u iščekivanju, danas svi žele završiti masline, da sutra budu kraj televizora i to je to. Uglavnom svi čekaju taj moment što će biti, nadamo se da će biti dobro, ali... Pakoštanci, kao i veći dio zadarskog kraja, večer će provesti mirno u molitvi. U domu Anđelke i Stjepana, strica generala Mladena Markača, dan uoči izricanja presude, tuga i neizvjesnost. Teško mi je bilo kakva presuda bude. Budemo zadovoljni ako bude naprosto, ako bude oslobođen ili bar nek mu se smanji na minimum. To nije zasluženo. Toliko se borim za tu Hrvatsku i za sve nas i šta je doživio. Nepravda je strašna, strašna. I tetak kojega odbila zove deda jer je s njim odrastao ne gubi nadu. Zatekli smo ga kod generalove rodne kuće. Prekjučer su se čuli. Ja očekujem da bude oslobođen i to bi najrađe. Neka vidi i ljudi kod nas, neka vide i neka vidi cijeli svijet da nije bil krivi. U Đurđevcu traje bdjenje i molitva za generale i sutra ujutro molit će se Podravci na trgu za oslobađajuću presudu u Hagu. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Izričem oslobađajuću presudu i nalažem da se Ante Gotovina i Mladen Markač odmah puste na slobodu. Oslobađajuću presudu. Bezobzirno razaranje, pusta na slobodu. Gospođo tajnice, možete molim vas odmah pusta na slobodu. Oslobađajuću. Dragi naši generali, Hrvatska kontrola zračne plovidbe vas s ponosom pozdravlja i želi vam dobrodošlicu u hrvatski zračni prostor za koji ste se borili i žrtvovali. Od srca vam hvala na tome.
večer, dragi prijatelji. I hvala vam. Ovo je naša zajednička pobjeda. Bila je Oluja u ratu, ovo je pravna Oluja. Pobjedili smo, ovo je točka na i. Rat pripada povijesti i okrenimo se budućnosti, svi zajedno. Budućnost je pred nama, budućnost je u našim rukama i mi smo svi zajedno. I hvala vam i sretno. U srcu uvijek sam nosio svoju domovinu, a domovina ste svi vi. Sretan sam da će u budućnosti svaki Hrvat i njegovi nasljednici bilo gdje u svijetu reći mi imamo Hrvatsku domovinu i oslobodili smo je bez ikakve mrlje. Napokon, posle 30 godina, našao sam put do svoje kuće. Večeras sam tu.